Na današnji dan, 28. veljača 1896. godine, u Zagrebu je umro otac domovine dr. Ante Starčević, veliki vizionar i začetnik pravaške ideje koja je ostala živa do danas. Njegovi istomišljenici povodom obilježavanja 116. obljetnice njegove smrti položili su vijenac pred bistom Ante Starčevića u istoimenoj ulici i odali počast velikom političkom misliocu, naglasivši kako se svi političari trebaju voditi jednom od najvažnijih njegovih izreka. Ante Starčević u povijesti prepoznat po raznim mudrim izrekama i koje se eto i danas mogu primijeniti, ja bih rekao jednu za sve političare, pogotovo u vrijeme dok uskok češlja političke redova, je bojim se da nije još kraj tome, a to je ona njegova, znači, tko izgubi poštenje, nema više ništa za izgubiti. I vjerujem da političarima to treba biti nekakav light motiv u budućnosti. Podsjećamo, Starčević je u Hrvatskom saboru bio najgorljiviji zagovornik hrvatske neovisnosti, odlučno se protiveći bilo kakvim upravnim i državnim vezama Hrvatske s Austrijom i Mađarskom, gradeći tako temelje za osnivanje Stranke prava, koju je 1861. godine osnovao zajedno s Eugenom Kvaternikom.